naslovne stranice odaberite razrednu knjigu. Zatim potražite nastavni sat kojem želite dodati online lekciju. Otvorite padajuću strelicu i zatim odaberite Online lesson. Od ponuđenih odaberite Zoom. EduPage vas je preusmjerio na stranicu za prijavu u Zoom. Ovaj korak radite samo prilikom prve prijave. Ako nemate račun od Zooma, prijaviti se možete i putem SSO Single Sign-On, putem Google računa te putem Facebook. Za potrebe ovog primjera odabrat ću prijavu putem Google računa. Zoom će vas zatim zatražiti kreiranje računa u Zoomu. Nakon kreiranja računa potrebno je i dati dopuštenje EduPage-u u Zoomu. Sad možemo dodati online lekciju, što nam je vidljivo ikonom plave video kamere u razrednoj knjizi. Njenim odabirom otvorit će nam se web preglednik preko kojeg ćemo pokrenuti sastanak. Prije toga Zoom će automatski na vaše računalo preuzeti Zoom klijent koji vam je potreban za otvaranje sastanka. Otvorit će vam se prijavni zaslon za vaš sastanak. Učenici će morati zatražiti od vas odobrenje za pridruživanje sastanku. Za kreiranje nove online lekcije samo ponovite prvi korak. Vidimo kako vas je EduPage zapamtio kao korisnika u Zoomu. Želite li promijeniti korisnika, to možete odabirom online lekcije i promijeni korisnika. Prođimo osnove rada u Zoomu zajedno. Središnji dio ekrana zauzima video galerija. Tu će nam biti prikazan naš video, ali i video svih ostalih sudionika. Trenutno, jer kamera nije uključena, vidimo samo informacije o sastanku. Sa središnjeg ekrana možete kopirati poveznicu sastanka, direktno podijeliti ekran bez uključivanja svoje kamere i pozvati druge sudionike. U donjoj alatnoj traci nalaze se gumbi mikrofon, možemo uključiti i isključiti mikrofon, ali i upravljati naprednim audio postavkama, kamera, uključiti i isključiti kameru, ali i upravljati naprednim postavkama. Na primjer, ovdje možete mijenjati pozadinu. Zatim imamo postavke sigurnosti. Zaključati sastanak da nas se više nitko ne može priključiti, dozvoliti čekaonicu, moramo odobriti ulazak sudionicima, te možemo odrediti s čime će sudionici moći upravljati. Sljedeće su sudionici, čijim odabirom se otvara popis sudionika, a u dnu odabirom 3 točke možemo upravljati naprednim postavkama kao što su zamoli sve da isključe mikrofon, isključi sudionicima mikrofon prilikom ulaska u prostoriju itd. Zatim se nalazi chat. Njegovim odabirom otvara nam se bočni prozor u kojem možemo čavrljati s korisnicima, podijeliti dokumente, ali i odrediti tko s kim može čavrljati. Prije samog kraja imamo mogućnost dijeljenja ekrana. Otvara nam se prozor s raznim mogućnostima od klasične podjele zaslona, otvorenih kartica, bijele ploče, mape na računalu itd. Također možemo dozvoliti dijeljenje ekrana za ostale sudionike. Slijedi nam mogućnost snimanja sastanka i završi sastanak. To je to. Došli smo do kraja ovih video uputa. Sretno!